Proljeće, ljeto, jesen i zima. Zašto postoje godišnja doba? Ljeti nam je vruće i dani su dugi, a zimi je hladno i već poslijepodne pada mrak. Dakle, ljeto i zima moraju imati veze sa suncem i time koliko ono jako sija na zemlju u raznim godišnjim dobama. Pa Zemlja je udaljena od sunca otprilike 150 milijuna kilometara i kruži oko njega. Da bi napravila puni krug oko sunca potrebno je 365 dana, odnosno 1 godina. No Zemlja zapravo ne putuje po savršenoj kružnici oko sunca, nego se giba po putu pomalo jajolikog oblika. Taj put nazivamo elipsa. To znači da je Zemlja nekada bliža suncu, a nekada udaljenija od njega. No vjerovali ili ne, Zemlja je najbliža suncu kada je kod nas zima, a najdalja kada je kod nas ljeto. Pa kako je to moguće? Pa moguće je. I to znači da godišnja doba ne uzrokuje Zemljina veća ili manja udaljenost od sunca zimi ili ljeti, nego nešto drugo. A evo i što je to drugo? Nagib Zemljine osi u odnosu na sunce. Zemlja ima svoj sjeverni i južni pol. I možemo zamisliti da povučemo neki ogromni štapić kroz Zemlju i njezine polove. Taj zamišljeni štapić zovemo os. Pa Zemljina os zakrenuta je. I zato, kad je Zemlja u položaju da je njezina gornja strana, odnosno sjeverna polutka, nagnuta prema suncu, sunce izravnije sija na nju i zato je može bolje zagrijati. Pa je na sjevernoj Zemljinoj polutki, tamo gdje mi živimo, ljeto. A tada nam je sunce i više na nebu, pa nam dani dulje traju, čak 15 sati. I zato sunce još više može zagrijati Zemlju, barem njezinu sjevernu stranu, jer južna pak gleda od sunca. I zamislite, tamo na južnoj strani je zima. Wow! A pazite sad ovo. Sjeverni pol obasjan je suncem, dok je južni pol u tami. Na sjevernome polu dan traje 6 mjeseci. Da, dobro ste čuli, na sjevernome polu sunce ne zalazi punih 6 mjeseci, cijelo naše proljeće i ljeto. Kod nas je zima kada je Zemljina os u odnosu na sunce okrenuta od sunca, pa nam sunčeve zrake ne upadaju izravno na tlo i zato ga ne mogu niti dobro zagrijati. Sunce je niže na nebu i zato dan kraće traje. Najkraći dan u godini ne traje ni 9 sati i zato sunčeve zrake ne stignu zagrijati tlo, pa je zimi zima. A pogledajte polove. Sada je sjeverni u mraku, a južni pod suncem. Na sjevernome polu sada traje 6-mjesečna noć, a na južnome 6-mjesečni dan. A u proljeće i jesen nagib Zemlje u odnosu na sunce takav je da ni sjeverna ni južna polutka ne gledaju ni prema ni od sunca. Sunce je na srednjoj visini na nebu, a dani traju dulje nego zimi, ali kraće nego ljeti. I za kraj, godišnja doba ne nastaju zbog toga što je Zemlja dalja ili bliža suncu zimi, odnosno ljeti. Ona nastaju zbog toga što je Zemlja nagnuta prema suncu ili od njega. Godišnja doba obrnuta su na sjevernoj i južnoj Zemljinoj poluci. Eto, sada znate zašto postoje godišnja doba.